Bilo je tada muzika ili nogomet i evo što je presudilo. A kad smo kod nogometa, stigao nam je izbornik Borisov. Mate Bulić je s nama. Mate, dobro nam došao. Hvala lijepo što ste me pozvao i drago mi je da sam mom nekadašnjem najboljem igraču i dan danas vjerujem da je u ovom našem okruženju što se tiče pjevač, estradna osoba, broj jedan. Nesuđeni nogometaš i meni kao zaljubljeniku nogomet je s jedne strane žao što opće nije ostao u nogometu zauvijek. Kao glazbenik, neću o tom govoriti, on je već tu etablirao se, dokazao, ali oni svi ljudi koji vole dobar nogomet i koji vole deficitarnu lijevu nogu koju uopće u Hrvatskoj nema, a on je taj koji je zaista bio plijenio. Ja se sjećam kad smo igrali, on kad krene po lijevoj strani, kad zavrne loptu, kad zabaci lažnjak i što je najbitnije u cijeloj toj priči, bio je lepršav u smislu, bio lagan. Ljuljaš me, znaš da se vratim. Ali obzirom pozdravim čega i ovo sve što sam rekao stojim iza toga, samo da ga malo sad pripremit na ovu liniju, obzirom da ima ovakvu dobru, da ga malo pripremit, on sigurno ima mjesto u svakoj postavi u prve lige u Hrvatskoj. Čuj, ako nastavimo te ovako hvaliti, mislim da bi se ti mogao u toj ljubavi vratiti. Vratit ću se, da. Mate, uz Novković, evo, s Borisom si dijelio teren, ali sa Đorđem si dijelio studio. Zapravo, tvoje prve pjesme i prvi albumi su dolazili iz njegove radionice. Prvo, Đorđe Novković je bio jedan veliki čovjek. Drugo, bio je kompozitor, stvaratelj, skladatelj. Čovjek koji je uvijek znao dati dobar savjet, prepoznat osobu i senzibilitet onog ko radi taj posao. On je čak osmislio moj album Gori Borovina koji je jako dobro prošao i jako dobro prodan što se tiče za matičnu kuće radio, Croatia Rekordca. Ali ono sve što smo mi do sad radili, to je nešto bilo što je meni ostalo jedan dubok trag u meni i preodredilo mi odredilo u tim mojih prvih četiri albuma koliko sam radio s njim i gospodinom Nikšom Bratošem. Ostalo i neće nikad izbjeriti u meni, zato što su to dobre pjesme koje dan danas moja publika to rado pjeva u diskotekama i ja to sa jednim posebnim guštom. I svaki moj nastup, svaka njegova pjesma prožme mi se kroz glavu jer znam dugo obitelj Novković od 93. godine. Prožme mi se kroz glavu on kao lik, kao osoba, kao čovjek. Nastavno to što je bio vam serijski stvaralac. Hvala ti, Mate, na lijepim riječima za Đorđa. I ja znam, posebno mi je drago kad neko kao što je Mata, on i pjeva iskreno i živi iskreno, je rekao takve lijepe riječi o mom pokojnom ocu. I iznenađen sam, zapravo nisam ni znao da je četiri albuma zapravo bila suradnja između Mate i Đorđa. To su neki podaci gdje se ja uvijek iznova iznenadim jer uvijek sam Đorđa prije svega doživljavao kao oca, a onda kao pozadinu njegove profesije, tako da nisam toliko ni stigao zapravo vidjeti s kim je sve surađivao u životu i fenomenalno, evo, zaista. Ja se sjećam našeg prvog susreta 93. godine kad sam ja njemu došao i rekao, kad sam došao preko Želimira Babugreca do njega, i rekao sam, gospodine Novković, ja želim to, to i to. Ja jedino vjerujem u Hrvatskoj vama i znam da ćete vi to najbolje napraviti, preodrediti moj put i zaista je tako bilo. I zato mu veliko hvala dok sam ja živjet ću u mom srcu i mojim mislima. Hvala, Mate. A tebi, Mate, hvala što si bio naš gost. Hvala lijepo.